Bruno Marić je uhvaćen u dvije laži. Možemo mi to sad vrtiti kako hoćemo. On je bio na gostovanju na RTL-u, bio je na Sportskim novostima, je gostovao. On priča o simulaciji snimke iz VAR sobe. Na onoj preskonferenciji u rujnu, kad je Osijek i Dinamo igrali onu utakmicu gdje su suđena dva kaznena udarca na završetku utakmice, on tamo priča o snimkama iz VAR sobe. Nijednom momentu on tamo ne spominje, mi smo tu sjeli pa smo to naknadno snimili. A napravili su baš to. Ljudi su sjeli, naknadno snimili i nama dali situaciju na konferenciji za medije kao, eto, to je razgovor VAR sobe. To je radni materijal VAR sobe. Ja tu vidim, znači, svjesno obmanjivanje javnosti.